Danas ćemo držati javnu raspravu s ciljem zajedničkog planiranja proračuna grada Kutine u kojem će građani svojim prijedlozima i gradska uprava zajednički planirati projekte koji će se realizirati tijekom sljedeće godine. Zajedničko planiranje proračuna je projekt Udruge gradova Hrvatske koji je grad Kutina prihvatio. Danas smo imali prvu konferenciju gdje smo okupili naše sugrađane, upoznali sa projektom i naši sugrađani će predložiti svoje vlastite projekte iz područja komunalne infrastrukture ili nešto što će činiti njihovu zajednicu bogatijom ili ugodnijom za život. Pozivam sve mlade svakako da pregledaju malo ovaj projekt, da pregledaju Udruga gradova HR. Smatram jako dobrim i kvalitetnim baš zato što otvara mogućnost mladih građana da daju neko svoje mišljenje, svoj stav što se tiče malih područja, malih dijelova grada ili tako nečega. Evo, dragi sugrađani, drago nam je što smo danas u Kutini mogli prezentirati ovaj projekt zajedničkog planiranja proračuna. To je nešto što će vama dati priliku da sami izaberete na koji način ćete poboljšati život u svom gradu, u nekakvom svom najbližem okruženju. Pa ja se danas predložio tu da bi bilo u redu da se naprave parkovi ili igrališta za djecu i mlade, jer je recimo toga malo fali, i koševa isto, klupa. Planiramo sredstva na razini 200.000 eura. Na jesen ćemo raspraviti sve pristigle projekte. Ovo je bila prva tribina u kojoj su objašnjena pravila igre. Ta ista pravila možete vidjeti i na našoj gradskoj stranici Kutina HR, a isto tako bilo bi korisno da pogledate i stranicu Gradovi HR gdje imate u principu objašnjeni cijeli projekt i način prijave, a i preko nje možete dati određene prijedloge. Ovim putem želim pozvati naše sugrađane i udruge, sve koje djeluju na području grada Kutine, da predaju svoje prijedloge u grad Kutinu, jer pristigli prijedlozi će biti ozbiljno razmotreni i vidjet ćemo da li ih možemo realizirati kroz ovaj projekat, znači iz ovog budžeta ili možda iz neke druge stavke proračuna.